Hrvatsku tresu korupcijske afere. Hrvatsku tresu imenovanja koja su u stvari gaženje dostojanstva cijele naše zemlje. Naravno da govorimo o Turudiću. Plenković ulazi u sukob sa institucijama Europske unije kako bi zaštitio kriminal svojih najbližih suradnika. Hrvatskoj prijeti da izgubi milijarde iz fondova Europske unije kao što se dogodilo Poljskoj ili Mađarskoj. HDZ se busa u prsa nekakvom hrabrošću, a onda te kukavice ne žele glasati za raspuštanje sabora, ne žele da idemo pred građane i da građani odluče u kojem smjeru će Hrvatska ići u naredne 4 godine. A zašto? Jer se boje. Jer strepe i jer ih je strah. Kada će doći do raspuštanja sabora prije nego što me pitate i kada će biti izbori, ja ne znam. Ali ono što znam, kao što smo 17.2. prosvjedovali u Zagrebu, vrijeme je da 23.3. prosvjedujemo diljem Hrvatske. U ovom trenutku još ne mogu reći u kojim će to sredinama biti, razgovaramo sa ljudima, ali znam da nam je čitav niz građana pisao i prije i nakon prosvjeda, gdje su nam govorili da ne mogu doći u Zagreb iz raznih razloga, ali da nas mole da mi dođemo k njima. I ono što su građani od nas tražili, mi ćemo napraviti. 23. ožujka ponovno prosvjedujemo. Jer je dosta lopovluka, jer je dosta krađe, jer je dosta HDZ-a, jer je vrijeme da Hrvatska ide na izbore. Osim o prosjedima, jeste li jučer sa gospođom Bečić razgovarali i o kakvoj suradnji točka s tim koalicijama izlasku na izbore? Ono čemu smo razgovarali bili su prosvjedi. Znači, izbori šta? Dakle, vrlo jasno sam vam odgovorio na pitanje koje ste postavili. Što se tiče ovog, ima vremena i te aktivnosti neće biti vezane uz aktivnosti koje su uz prosvjed. Možda neke stvari dogovorimo prije, možda poslije, ali to ide paralelno. Jučer o tome nismo razgovarali. Ok, ali imali ste sastanke s nekim drugima, ako se ne varam s HSS-om, s Fokusom, sigurno, što je s tim nekakvim razgovorima? Dakle, razgovori o suradnji za izbore će teći paralelno sa ovim procesom, ali sa većinom onih s kojima sam razgovarao, koncentracija je bila na prosvjedne aktivnosti. Mi smo potpuno jasno znali da HDZ nema hrabrosti, u krajnjoj liniji to su rekli za vrijeme rasprave, i da oni danas neće glasati za raspuštanje sabora. A mi ne možemo čekati da vidimo kakav će biti rezultat, pa da onda krenemo smišljati i razmišljati što ćemo dalje. Mi smo bili spremni i to smo najavili. Koliko će biti široka koalicija koja će izaći na izbore? Mislim da sam na to pitanje vrlo jasno odgovorio, da razgovori teku. Što da vam kažem više od toga? Socijaldemokrati su ostali za ne tumačimo na njihove aktivnosti, to je pitanje koje ćete postaviti njima, neko oni objasne. Ako može samo još jedna tema, svjedočimo u zadnje vrijeme ponovno eskalaciji verbalne na između Beograda i Zagreba. Kako to tumačite, ima li stvarno opasnosti za odnose koje Srbije? HDZ i Vučićeva stranka su dio iste europske obitelji. HDZ je glasao i podržao da Vučić i njegova stranka uđu u EPP. Dakle, HDZ-u Vučić, njegov način upravljanja Srbijom, njegova retorika očito ne smeta. A ja ću vas samo podsjetiti da smo mi prije nekih 15 ili 20 godina imali režirane incidente na relaciji Sanader-Janša kako bi se digle tenzije prije izbora. I kao što se to radilo tada, tako se radi i sada. I ja se samo nadam da će ovo ostati na retorici, a da neće preći na nekakve žešće incidente, jer bi posljedice toga mogle biti ogromne i štetne i po Hrvatsku i po druge zemlje u okruženju. Dakle, podsjetit ću, prije 20 godina režirali su se incidenti na granici, kada je to HDZ-u i slovenskim njihovim pajdašima bilo potrebno radi rezultata na izborima. Ovo je ponavljanje tog scenarija. Dakle, mislite da se namjerno dižu tenzije sad u oči izbora? Da. I za kraj ću vas pitati, ako više nitko od kolega nema najavljenosti u sabornici prosvjede za 23. ožujka diljem Hrvatske, gdje govore? Dakle, u ovom trenutku to će sigurno biti u Zagrebu, a o drugim lokacijama izvijestit ćemo vas kroz nekoliko dana kada sve dogovorimo i pripremimo organizaciju
na konkretnim mjestima. Ko organizira ovaj put, je uključen i desni dio oporbe ili opet ista? Ja očekujem da će se one stranke koje su bile i zadnji put u organizaciji pridružiti. Sigurno je da su tu kolege iz Možemo, stranka Dalije Orešković, HSS, Radnička fronta, od svih ostalih, ispričavam se, i Glas, od svih ostalih očekujem odgovor. Ako sam nekog propustio, nek se ne naljute na mene. Što se tiče desne oporbe, na to smo dali odgovor zadnji put i doista ne vidim što se u međuvremenu promijenilo. Hoće li ovog puta to biti Trg Bana Jelačića? U ovom trenutku mogu vam reći samo da će to biti Zagreb i još nekoliko gradova u Hrvatskoj. Točne gradove i lokacije reći ćemo kada organizacija bude došla u tu fazu.